samo na ovoj pozornici. Plakat će se, smijat će se, veselit će se. Možete doživjeti fantazija, strast i oduševljenje. Taman mislio da me na ovoj pozornici više ništa ne može iznenaditi. Kao nikada prije. I zato pripremite se. Radiš čuda. Ovo je bio to. Za ono što slijedi. Super talent uživo u nedjelju u 20:15 na Novoj TV.